Galižana, mjesto tek nekoliko kilometara udaljeno od Vodnjana, također ima dugu tradiciju ljubavi prema zemlji i maslini, a njezini su stanovnici nadaleko poznati po svojoj dobroj kuhinji. Galižana obiluje kulturnim spomenicima kao što su crkva Svetog Justa, trobrodna romanička bazilika sa apsidom iz 9. stoljeća, župna crkva Svetog Roka iz 1613. godine, te crkvice Svetog Antona i Svetog Josipa iz 15. stoljeća. Ovo kamenito istarsko mjesto poznato je još od predpovijesnih vremena, a zanimljivo je da je u srednjem vijeku bilo jedno od rijetkih koje je ostalo pošteđeno fatalnih zaraza koje su opustošile tadašnju Istru. Galižanci se ponose svojim vinom, maslinovim uljem, te tradicionalnim kulinarskim specijalitetima kao što su pršut, kravlji i ovčji sir ili maneštra. Ipak, počasno mjesto u galižanskoj kuhinji zauzimaju puževi, ili kako se ovdje nazivaju čoki, i to s palentom, a to se jelo u Galižani sprema još od rimskih vremena. Ovaj specijalitet svoj dan ima na Veliku Gospu, kada se u Galižani održava fešta od čoki. Unatoč svim povijesnim mjenama, autohtono stanovništvo Galižane i danas je ostalo vjerno svom istarsko-romanskom narječju, te čuva svoje pučke običaje, karakterističnu narodnu nošnju, instrumente, pjesme i plesove.